Počela su i ljepša, ugodnija vremena u Splitu, posebno kad ste bili malo mlađi, nije nikad vrijeme pričinjavalo problem i letjeli ste iz jednog kraja svijeta u drugi. Koliko o tome razmišljate sad u ovo novije vrijeme? Pa razmišljam dosta, stvarno sa godinama mi se sve manje i manje putuje. Međutim, ja sam stvarno mogu reći obišao čitav svijet, od Amerike, Australije, Novog Zelanda, da ne kažem SSR-a bivšeg, od... šta ja znam, Murmanska do Habarovska i tako dalje i tako dalje. A malo se naših pjevača može tako pohvaliti sa tolikim brojem kilometara? Pa kažem da sam u Sovjetskom savezu bio 10 puta i imao sam prosjeku 100 koncerata, znači oko 1000 koncerata za vrijeme mog aktivnog bavljenja glazbom, naravno. To je bilo negdje od 68. do 85. godine kad sam zadnji put bio i stvarno to je bilo veliko iskustvo. I što je najinteresantnije, upoznao sam mnogo ljudi, mnogo gradova, evo recimo kad pogledam ovi ljudi koji danas idu, šta ja znam, u Mahačkalu, u Grozni, pa šta ja znam tamo, u Uzbekistan, Kazahstan, ja sam to već davno, davno obišao sve te gradove, doduše i tamo se promijenilo naravno sve skupa, ali meni je bilo drago u ono doba, bilo nekako romantičnije nego sada. Sad je i recimo Baku, jedan grad koji je bio fenomenalan, Azerbejdžan. I sad gledam kako se razvio taj grad, Eurovizija je tamo bila pred 2-3 godine. Mi smo za njih bili svjetske zvijezde po oblačenju i po pjevanju. Međutim, evo sad vidim, u zadnje vrijeme taj Azerbejdžan perfektne pjesme daje na Euroviziju. Čak su pobjedili nekoliko puta i stvarno su uznapredovali što se tiče glazbe, a mi smo malo ostali na istom mjestu. A gdje su vam ostala ipak ona najbolja memorijska sjećanja za vaše sjajne nastupe? Pa kažem, bio sam na mnogim festivalima u Bugarskoj, pa u Poljskoj, pa u Bratislavska Lira, u Bratislavi, pa u Njemačkoj gdje sam snimio ploče. To je vrlo interesantno da smo snimali ploče na granici istočnog i zapadnog Berlina. I baš preko zgrade prolazi granice prolazi. I mi smo u studio išli u jedan dio zgrade, u drugi dio zgrade je već bio zapadni Berlin. Jel? Tad su bili Mladi Batali i ja i snimio sam dvije pjesme na njemačkom jeziku, Gala Gala i Di si bijake grmilo, i to je polučilo dosta veliki uspjeh. U ovo novije vrijeme, George, zapravo idete na neke posebna mjesta i pozive, ili to je po neki festival, prigodna večer i gostovanje, ili poput Splita. Gdje vas još možemo zapravo vidjeti? Evo, neke humanitarne akcije napravim kad me neko zove. Inače, prošli su ta vremena, jer danas ljudi, osim nekoliko pravih iskrenih zvijezda, svi drugi zovu, pa te sa jednim muzičarem, dva muzičara, ja nisam navikao, ja volim veliki orkestar i takve stvari. Tako da mi je to, mogu reći, tlaka nastupat onako sam sa nekim klaviristom i takve stvari. Ja sam navikao, kažem, sa velikim orkestrom, sa dobrim zvukom. Tako da ovo danas ne paše mi, tako da se rijetko pojavljam. Evo, zadnji put sam se pojavio sa velikim orkestrom na Splitskom festivalu ove prošle godine, kad smo imali večer Momčila Popadića. Lani isto tako, Jakše Fjamenga i tako dalje. To je ono, užitak je pjevat s tim velikim orkestrom i sa brojnom publikom koja prima te pjesme. Ali? Ovaj tjedan smo i ugostili Porim, najveću našu hrvatsku diskografsku nagradu. Što to zapravo donosi našem gradu? Pa donosi puno. Recimo, što ja znam, nešto se događa sad u predsezoni. Ta okupljanje, dođe tu ipak 2-3 tisuće ljudi, naših kolega, glazbenika, nešto se, neki se stvar dogodi u vezi muzike. Dobro je to, ja to pozitivno ocjenjujem. Bio sam dva puta prezenter, tu se okupe ljudi iz struke, dodijele se neke nagrade i tako dalje i tako dalje. A jedan put sam bio sa Konđom nominiran za pjesmu Samo ti u nominaciji, međutim nismo dobili Porina, što mi je jako žao, jer je to stvarno od Joška Banova lijepa pjesma i dobro smo otpjevali, međutim takva je situacija, dobije neko drugi, sad se više ne sjećam. Hrvatska ima dobrih, mladih, sjajnih pjevača. Kako vi gledate na ove naraštaje koje dolaze? Imamo li talentiranih glazbenih umjetnika? Imamo dosta talentiranih mladih umjetnika, međutim, situacija se promijenila
mnogi pobjede na recimo natjecanju The Voice, a onda poslije toga se izgube. Rijetko koji ide dalje, jel? Ana Opačak je jedna djevojka s kojoj sam ja bio uzeo ove godine, odnosno lani, da pjeva sa mnom Samo ti na Splitskom festivalu. Ona je vrlo interesantna kao pjevačica i kao osoba. I ona je napravila nešto. Međutim, vidim tamo bilo je dosta dobrih mladih pjevača koji su poslije toga... I a što bi mogli savjetovati takvim mladim ljudima? Kako dalje nastaviti karijeru i je li potrebna i doza sreće da bi uspjeli? Situacija se dosta promijenila. Recimo, u moje vrijeme je bila tvornica Ploča Jugoton koja bi uzela pjevača, o svom trošku snimila single, poslije toga long playku i onda bi... I onda bi lansirala. Međutim, sad ljudi moraju platiti sve to i naravno da nemaju novaca jer snimanje jednog singla košta 10,000 eura, a to mladi pjevači nemaju, naravno. U moje vrijeme je bilo drugačije. Bila je jedna skupina pjevača, odličnih, kao što je bio Vice Vuko, Arsen Dedić, Gabi Novak, Tereza, šta ja znam, još drugi. I oni su držali taj krug zatvoren i teško je bilo ući u taj krug. Ali ako si ušao u taj krug, bilo je puno manje pjevača, naravno. Onda je stala iza tebe Tisak, televizija i tako dalje, tako dalje, pa te lansirala. Poslije toga bio Splitski festival koji je bio jedini festival, dobro, bilo i drugi festival, ali to je bilo pravi festival. I ako ste pobjedili na tom festivalu, onda je to iz svakog kafića, televizije, ovo, ono, guralo toga pjevača. Tako da mnogi pjevači, pa i ja, tako smo tako bili lansirani, jel? Dobro, hvala vam na razgovoru i možda za kraj rečenice dvije poruka. Ipak je naš Đorđe Peruzović velikan hrvatske glazbene scene. Što bi mogli mladim ljudima poručiti? Mladim ljudima bi mogao poručiti da budu uporni i da vježbaju i da se nadaju, da pokušaju na svoj način doći do televizije, do radija i tako dalje, jer na način kao što je sada, iako ima velike mogućnosti, jer sad je na internetu, možete naći sve i vidim te lajkovi. Što je najinteresantnije, prije se cijenilo pjevača po broju prodanih ploča, a sad po lajkovima, jel? Jer tad je trebalo izvući neki novac i kupiti ploču. I onda ako si, kao što sam ja, recimo 100,000, ipak 100,000, neko je kupio 100,000 singlica. A danas je lajk, vidim u milionima, totalno nepoznati. Pogotovo ako su mlade cure, zgodne cure, to u milionima ti lajkove. Četvrte se do sanuri, kad mi traja dan. Sve bi onda puno liče bilo nego sad. Za sve one lipe stvari ča ih znamo mi. I za ljubavi mom. Libri me svi.